Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Paralele. Razlog grčki veto zbog spora oko imena. No je li to jedini razlog? Kakvu to politiku vodi Atena i otkada? Malo je poznat egzodus slavenskih egejskih Makedonaca sa sjevera Grčke. Malo je poznato da su desetljećima egejski Makedonci vraćani natrag s grčke granice ako su u crvenoj putovnici Titove Jugoslavije imali pod mjesto rođenja upisan neki od grčkih sjevernih gradova. Priču je istražio Dragan Nikolić. Planinski grad Florina, samo 13 km udaljen od granice s Makedonijom. Usprkos demografskim mijenama koje su nakon balkanskih i svjetskih ratova pogađale sjevernu Grčku, makedonski jezik ovdje nije iščeznuo. Grčku Florinu etnički Makedonci nazivaju Lerin. Makedonska manjina nije međutim priznata u Grčkoj. Znakovita poruka na vratima stranke Duga, koja pokušava kanalizirati glas nepriznate manjine. Postoji od 1995. Ima potporu Europske slobodne alijanse, stranke koja unutar Europarlamenta promiče ideju regionalne autonomije. Prvi od golem problem беше уште 95-та година, кога пробавме ова двојазична табла да ја ставиме во нашата партија тука, македонски, грчки и англиски, тогаш нашата канцеларија беше запалена. Καίγονται και τα γραφεία πολιτικών κομμάτων του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ακόμα καίγονται και γραφεία, καλή ώρα υποψηφίων, διαφόρων θεσμών, αυτοδιοίκησης και τέτοια. Αυτό δεν έχει σχέση με ενδεχόμενα κάποια πρόσωπα και όχι τίποτε παραπάνω. Arhimandrit Nikodim Carknjas jedini je aktivni svećenik Makedonske pravoslavne crkve u Grčkoj, za mnoge simbol otpora. Bio je premlaćivan, njegova kuća kamenovana. Od početka 90-ih, kada je istjeran iz Grčke pravoslavne crkve jer je dignuo svoj glas, potrošio je oko 60.000 eura u sudskim postupcima koje protiv njega vodi grčka država. Народот наш треба да знаете многу мачен. И досја, вистина, немаме демократија. Грција, демократија е на збор, на дело. За жал, една држава може, африканците имат повеќе демократија колку Грција. Сега е многу тешок збор, ама тај вистината. Na ovim amaterskim snimkama vidljivo je s kolikom budnošću država prati okupljanja etničkih Makedonaca. Nedavna izvješća povjerenika za manjinska prava Vijeća Europe, ali i onoga UN-a, u kojima se izrijekom tvrdi kako u Grčkoj postoji obespravljena makedonska manjina, službenu Atenu ne diraju mnogo. Ona odgovara, postoji skupina grčkih državljana koji govore jednim slavenskim dijalektom, ali i dodaje da su neki od njih izmanipulirani u političke svrhe od vanjskih čimbenika. Με λίγα λόγια να πω ότι στην περιοχή μας δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει άλλη εθνότητα από την ελληνική. Ένα έθνος υπάρχει. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι μιλούν διαλέκτους. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση όμως ότι αποτελούν διαφορετική εθνότητα. Za etničke Makedonce pravda je na grčkim sudovima nedostižna. Sve češće se stoga obraćaju Sudu za ljudska prava u Strasburu. Novčanu odštetu koju su na toj adresi dobili za palež njihovih prostorija 95. iskoristili su, kako bi kažu, odradili posao Grčkog ministarstva obrazovanja. Кога добивме во Страсбург овај случај, добивме 35.000 евра. Со тие пари ние печативме овај буквар како обештетување, овај на некој начин го викаме ние благ освет. Со книга, со писмо, со знање. Dio udžbenika sadržaj je početnice za učenje makedonskog iz 1925. koju je tadašnja grčka vlast morala tiskati pod pritiskom Lige naroda. Najzanimljiviji dio knjige, međutim, popis je stanovništva iz 1920. koji dokazuje da je tih godina i sama grčka država priznavala etničku različitost i makedonski kao jezik kojim govori dio njezinog stanovništva. Proces odnarođivanja ovdašnjih Makedonaca pokrenut je nakon Prvog Balkanskog rata. Između dva svjetska, u cijeloj Grčkoj helenizirana su imena gradova i sela, ali i obiteljska prezimena. Svega nekoliko kilometara od planine Pelister, dakle grčko-makedonske granice, nalazi se spomenik palima, piše ovdje za grčku domovinu. Zanimljivo, jedan od poginulih jesti Nikos Grujos ili Nikola Grujevski, djed aktualnog makedonskog premijera, porijeklom egejskog Makedonca. Ne čudi stoga što je premijer Grujevski u nedavnom pismu kolegi Karamanlisu
prvi put službeno kao novo pitanje u bremenitim prijeporima između dviju zemalja postavio ono makedonske manjine u Grčkoj. Simpatizerima komunističke partije koji su otišli iz zemlje nakon građanskog rata, zakonom iz 1982. Grčka je omogućila povratak i vratila imovinu, ali samo ako su pristali izjašnjavati se Grcima po rođenju. Oni koji se i dalje deklariraju kao etnički Makedonci ne mogu ući u Grčku. Još prije 5 godina sudu u Strasburu podnesen je zahtjev za ukidanje te sporne odredbe. Obrazovanje grčko, to je strašna ideologija. Se sadi vo site građani, od mali deca, da site ovdje, site građani se Grci, deka se potomci deca na Sokrates i Periklis, deka ovdje je izbran narod, deka ovdje se direktni potomci, nasljednici na jedna antička civilizacija od pred 2300 godina, znači čuze narod, znači treba da bide povisoko od site drugi. Dodatni problem je činjenica da je Grčka potpisala, ali nikada u parlamentu nije ratificirala Europsku deklaraciju o nacionalnim manjinama. Dokument je i inače nedorečen, te pojedinoj državi omogućuje da sama odredi koju će etničku skupinu priznati kao manjinu. Ima Romi diskriminirani, to je fakt. Ima Vlasi, se plašat vlaški od identiteta da go izrazat. Turcite, vo zapadna Trakija, mnogo teško se počituvani kako Turci celo vreme zboruvat za muslimansko malcinstvo vo Grcija. Oficijalan stav na grčkata država. U europskim okvirima Grčka nije jedina zemlja koja ne priznaje manjine. Isti je slučaj i u Francuskoj i Turskoj. Takvo stajalište pravda se uvjerenjem da će u slučaju priznavanja manjina njihovi pripadnici biti izloženi diskriminaciji i predrasudama ostatka stanovništva. Osim Grčke, makedonsku nacionalnu manjinu ne priznaje ni Bugarska, pa se doista može govoriti o regionalnom problemu koji bi tek mogao doći na naplatu.